zaiskrilo na relaciji Franković-DPDS oko Dukarda. Nakon jučerašnjih teških riječi, danas svi stali na loptu. Franković ipak poručio, moraju znati tko je gazda. Iz grada za naše kamere otkrili okvirni datum odluke o kupnji Tupa. Jugo odsjeklo je lafite, nosilo kontejnere po gradu, ali i pružilo izvanredne prizore na moru. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Na relaciji Franković, Društvo prijatelja Dubrovačke starine, odigrao se pravi mali dvoboj javno pisanim porukama, a sve zbog prodaje Dubrovačke kartice na prodajnim mjestima društva. Naša Ivana Smilović istražila je zbog čega je ljubav između grada i društva pukla, ali možda tek napuknula jer danas se šalju pomirljivi tonovi. Prozvao je gradonačelnik vrlo oštro DPDS na društvenim mrežama, jer je malo vijeće odbilo prodaju Dukarda na svojim prodajnim mjestima i prije nego što je prijedlog uopće poslan. Danas čvrsto stoji kod svojih riječi. Zapravo oni moraju znati ko je gazda. Gazda nisam ja, ali gazda je grad Dubrovnik i oni to moraju poštovati. Ja očekujem uistinu da će se oni vratiti u one svoje okvire u kojima su prethodnih godina bili i ponašati se sukladno tome. U DPDS-u su još uvijek u šoku zbog načina na koji su prozvani, ali o svemu nakon početnog inatnog pričaju u pomirljivom tonu, a već su primili gradonačelnikovo pismo. Ja mislim da to ide tako. Kad nismo zadovoljni s onim što tražimo, bez obzira što je to bilo jedan netočan podatak koji smo mi dobili, onda se ljudi reagiraju, znate, i kao i male djeca, ako ne dobiju ono što hoće, onda su ljuti. Eto, to je tako, ja to tako doživljam, ali po ovome pismu to je sve jako u redu. Za moje shvaćanja, premda ja ovo pismo moram dati na malo vijeće i malo vijeće će u ponedjeljak odlučiti i odgovorit ćemo gradonačelniku. A u sadržaju pisma kojeg opisuju kao civilizirano, obavijestit će javnost nakon odluke malog vijeća u ponedjeljak. Sukob je glasno odjeknuo među sugrađanima, ali i oporbom. To smo u eskalaciji vidjeli neke stvari koje su nama bile najprije čudne, a to je da je gradonačelnik Franković zapravo rekao da ima nekakve stvari koje bi mogao pitati DPDS za koje zna da mu oni neće odgovoriti. Jeli? Pa bismo i mi zapravo na neki način htjeli znati koja su to pitanja. Puno je tih pitanja na koje oni ne bi imali odgovor, ali o tome ćemo drugom prilikom. Kad se već poseže za pitanjima, posebice ako javnost treba znati odgovore na njih, onda bi ih se trebalo glasno i jasno postaviti. Dok svi, a poglavito DPDS, razmišljaju koja bi to pitanja mogla biti, postoje upitnici koji se nameću sami od sebe. Gdje je došlo do raskola između DPDS-a i gradonačelnika, koji za razliku od prošle vlasti s njima njeguje poprilično dobre odnose, kao i treba li mijenjati model suradnje? Jedan od mogućih modela je i ta pojava Dukarda, koja je na neki način već zaživjela u jednom svom dijelu, a sada želi u sebe inkorporirati u potpunosti i zidine kojima upravlja DPDS. I to je, mislim, mjesto i moment kad su počele ove nesuglasice. O samom modelu Dukarda on nije loš. Mi osobno kao Srđe grad pozdravljamo taj model. Međutim, mislim da se u ovom odnosu sa DPDS-om stvari moraju malo ozbiljnije raspraviti. Pukla je ljubav na novcima, znači nema para u proračunu grada Dubrovnika, znači potrošili su se krediti u protekle 4 godine, sav prihod je zbog korone smanjen, prema tome kad nemate novaca želite ostvariti projekte, tada vidite da jednostavno novce morate negdje uzeti. Gdje leže najviše novci, tezoro se nalazi na zidinama u DPDS-u. No da je pukla ljubav, ne slažu se oni uključeni u sukob. Nema tu nekakvog rata, jer ja ne ratujem s nikim, već isključivo partnerskog odnosa, a nekad se partneri naravno znaju i pokarati, što bi rekli naši ljudi, ali to ne znači da nećemo sjesti za stol, razgovarati, riješiti probleme i krenuti zajedno dalje. Pa mi ne želimo imati tenzije. Jer je rad je puno uspješnika, nema tenzija. Mir, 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 nitko nije kriv. Skraćeno bi se mogao opisati ovaj sukob. Ali ipak mir je samo prividan, jer gradonačelnik inzistira na tome da se mora znati tko je glavni. A hoće li to DPDS prihvatiti, vidjet ćemo u narednim sastancima malog vijeća.
Po Božiću bi trebala stići odluka grada o mogućoj kupnji tupa, rekao je to za kamere Libertas televizije gradonačelnik Mato Franković. Evo kako je tekao proces od inicijative do ozbiljnih financijskih analiza i razgovora sa stanarima tupa. Bruna Papić. Hoće li grad i kad kupiti tup? Prvo je stiglo nekoliko ponuda privatnih investitora, pa je grad izrazio želju za kupnjom preko društva UTD Raguza. To je ovako nekako izgledalo. Mislimo da se tamo puno može realizirati i javnih i privatnih stvari, a zašto mi kao grad ne bi gospodarili i tim područjem, obzirom da imamo itekako interes što će se događati na području Luke Gruž i činjenice da će se tamo vrlo skoro početi sa realizacijom kruz terminala, odnosno terminala za goste na kružnim putovanjima. Pa će se u izmjenama GUP-a i prostornih planova naći i TUP. Općenito izmjene i dopune GUP-a su pokrenute već sada i sigurno je da bi grad tu u jednom dijelu tog prostora želio imati drukčiju, odnosno imat će drukčiju viziju, prije svega i kulturne, ali i neke javne druge namjene, pa i neke potrebe grada Dubrovnika bi se rješavale kako u Gružu, a prije svega u Komolcu. A gradonačelnik bi u slučaju kupnje površine u Komolcu iskoristio kao skladišta za gradska poduzeća. Osnovala se i inicijativa TUP Urbana četvrt, koja je s gradonačelnikom pokušala naći zajednički jezik. Oni su odluku grada očekivali puno ranije. Mislim da će konačno odluku u 11. mjesecu donijeti. Vjerujemo da će to biti tako. Sad nije na nama. Mislim da se vidjelo iz ovih nekih novina koja su napravila istraživanje, koliki su najmovi, koliko ima prostora, svega, da tu može biti samo održiv. I ko što smo, mi rekli, mislimo da će stvarno biti velika korist gradu da ovo uzme. Odluka nije pala u 11. mjesecu. Potrebno je, kažu, napraviti dubinsku analizu. Ona je uključivala i financijsku, koja je tek nedavno završena, ali radi postupka u tijeku gradonačelnik nam nije htio previše otkrivati. Naime, evo, ja sam upravo danas dobio prvu analizu, financijsku analizu TUP-a. Naravno, radi cijelog postupka još uvijek neću govoriti o detaljima. Nakon toga sada smo prionuli raditi pravnu analizu TUP-a. Onda ćemo to sve sublimirati u jedno, donijeti odluku o namjeri kupnje TUP-a. Ona uistinu sada su sve karte na strani kupnje TUP-a i mislim da idemo u tom smjeru. Grad smo pitali za trenutnu situaciju, a dobili okvirni datum donošenja konačne odluke. Sve skupa bi trebalo biti završeno negdje najdalje do Božića i u konačnici onda ćemo biti spremni, ako sve bude u redu, dati i obvezujuću ponudu vezano za kupnju društva TUP DT. Paralelno sa svom tom dokumentacijom nastupit ćemo i prema bankama za mogućnost kreditiranja kupnje društva TUP DT. Iz inicijative TUP Urbana četvrt nekoliko su puta naglasili kako su zadovoljni komunikacijom s gradonačelnikom, a u našoj seriji priloga dalo se zaključiti da svi stanovnici TUP-a samo čekaju trenutak kada će grad reći prodano. U protekla 24 sata u Hrvatskoj imamo 4428 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva danas ukupno 27683. Među njima su 2352 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 321 pacijent. Preminule su 62 osobe. U našoj županiji u protekla 24 sata zabilježeno je 57 novih slučajeva zaraze koronom. Riječ je o 31 osobi iz Dubrovnika, 8 osoba iz Korčule, po 4 osobe iz Konavala, Metkovića, Ploča i Župe Dubrovačke, te po jednoj osobi iz Tona i Zažablja. Izliječeno je 90 osoba. U protekla 24 sata obrađeno je 580 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 45 osoba pozitivnih na koronavirus. 6 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb i nalazi se na respiratoru. U samoizolaciji je 671 osoba, a u posljednja 24 sata zabilježena su 3 kršenja mjere samoizolacije. Idući tjedan počinje cijepljenje djece od 5 do 11 godina, a za to je pripremljeno gotovo 50.000 doza. Što o cijepljenju djece kažu pedijatri, a što građani zna Mija Josipović.
Cjepivo za djecu od 5 do 11 godina razlikuje se od cjepiva za odrasle, ali za djecu od 12 do 18 godina. Cjepivo za djecu do 11 godina ima 3 puta manju masu u odnosu na uobičajena cjepiva protiv COVID-19 bolesti. Pedijatrica Marija Radonić vrednuje ovo cjepivo kao sigurno i učinkovito za djecu. Mi kao pedijatri smo sigurno struka koja ima najviše iskustva u provođenju obaveznog cijepljenja djece za sve do sad poznate bolesti koje se cjepivima mogu provoditi. Pa u principu nikakav drugi stav ni mišljenje nemamo niti za cijepljenje protiv COVID-19 bolesti. Cijepljenje djece od 5 do 11 godina je dobrovoljno i na izbor roditeljima. Ja ne bi, zato što djeca imaju svoj imunitet i oni moraju sebi sami, mislim mogu sami sebi zaštiti od ovoga. Ali mi stari, da. Ja mislim da ja ne bi njega još cijepila, ne razmišljam uopće o tome, a ja imam 48 i ja mislim da nama u ovim godinama možda trebalo bi razmišljati, ipak struka govori da treba, a za djecu kažem vam ne bi baš. Pa svaki roditelj odlučuje za svoje dijete, ja bi svakako svoje dijete cijepila. Cijepili za sve što je trebalo, tako bi i za ovo. Ja mislim da bi trebali se svi cijepiti, bez obzira, ipak cijepilo nas štiti. Pedijatrica Radonić preporuča cijepljenje djece koja pripadaju rizičnim skupinama. Druga jedna grupa djece kojoj isto preporučamo cijepljenje, osim onih koji imaju kronične bolesti ili su na kroničnoj terapiji, to su još djeca koja dijele kućanstvo s osobama koje boluju od kroničnih bolesti. Od 13. prosinca cjepivo bi trebalo doći u Hrvatsku. Ova tema ponovno je izazvala prosvjednike na pobunu. Tako se danas na Markovu trgu, osim prosvjeda protiv nezadovoljstva uvođenja COVID potvrda u javne i državne službe, prosvjedovalo i protiv cijepljenja djece od 5 do 11 godina. Saborski zastupnici raspravljaju o izmjenama zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti kojima se propisuju kazne za odgovorne osobe koje neće osigurati provedbu sigurnosne mjere. Do izmjena dolazi nakon što su u Sinju, ali i uredu predsjednika poručili da neće uvoditi obvezu COVID potvrda. Robert Žarak. U Saboru zastupnici odlučuju o izmjenama zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Između ostalog, ovom izmjenom odgovorni u javnopravnim tijelima u kojima se neće poštovati korištenje COVID potvrda plaćat će kazne do 50.000 kuna. A ja mislim da bi trebalo i kao zakona. Zakon je tako, jedino ćemo svi se cijepiti. Ovako smo podijeljeni sa nacijepljene i necijepljene. A samo nam... Jako nam puno ljudi odlaze. To je ono najžalosnije i to necijepljenih. To je suvišno sve jer treba svijest kod građana. Mi moramo raditi na edukaciju, ali nemojmo ograničavati nikak. Niti sa potvrdama, niti sa zakonima nekakvim, kažnjavanjima i ne znam. To je sve, to je protumjera onoga što treba da učini svijest kod građana. Ja sam zato da bi trebalo se to uvrstiti u zakon. Da se spriječi ovo sve. To bi trebalo uvrstiti da bude znači što manje ljudi, znači da se zaradi, trebalo bi to. Tako iz vodeće stranke naglašavaju kako je ovo jedini način za suzbijanje zaraze. Ministar zdravstva Vili Beroš rekao je kako su i manje brojke zaraženih rezultat strožih mjera. Oporba s druge strane smatra da se izmjene zakona uvode kako bi se kaznilo dužnosnike koji se protive korištenju COVID potvrda. U gradskoj upravi korištenje potvrda podržavaju. To je bespredmetno i ako je Stožer zajedno sa svim stručnjacima i znanstvenicima odlučio da COVID potvrde dovode do poboljšanja zdravstvene slike i da će spriječiti barem jedan mali promil ljudi da se neće zaraziti, ja sam za COVID potvrde i mislim da u trenucima kada Stožer donese odluku i kada ta odluka postaje obvezujuća za sve one koje je trebao primijeniti,
mi nemamo što o tome razmišljati nego primjenjivati navedenu odluku. Dakle, trebamo biti legalisti. Ako je potrebno za one koji ne žele obnašati svoju dužnost u skladu sa zakonima Republike Hrvatske napraviti i kaznu prema tim i takvim osobama, onda to je očito nužno potrebno i napraviti. I dok se u Saboru spominjalo kako su do sada COVID potvrde bile uvedene nelegalno te kako način provjeravanja potvrda nije dovoljno jasan, građanima preostaje pridržavati se pravila kojih mogu jer tko zna kada će njih početi kažnjavati. Izuzetno bogati grobovi s višestrukim ukopima iz 4. stoljeća prije Krista pronađeni su na poluotoku Pelješcu tijekom istraživanja jedne od grobnica uspra povijesne gomile. U istraživanjima provedenim u drugoj polovici listopada ove godine sudjelovao je i voditelj Dubrovačkog arheološkog muzeja, doktor znanosti Domagoj Perkić. S njim danas razgovaramo u emisiji Na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Recimo za te gomile, taj lokalitet se znalo i ranije kao lokalitet, no nikad se nije se prije istraživao. Međutim, ovdje je bitno za samu struku kao i arheologiju, jer smo neke nove, potpuno nove stvari se pojavljuju, nova pravila, novi načini pokopavanja, jer manje više prije smo uvijek znali ili za pokopavanje u gomilama, znači pod gomilama, ili takozvane nekropole na ravnom, znači izvan gomila, nekom ravnom prostoru, kao što je i danas uz neke objekte i slično. Međutim, neke kombinacije između toga nam do sada nisu bile toliko poznate. Jedna od tih pod navodnike devijacija je i kopila na Korčuli gdje je puno više istraživano, ali opet je drugačije nego ovamo. Ovo je neka kombinacija između, naime, na gomile su se dograđivale grobnice. Nekad po jedna, dvije, nekad po više njih, tako da imamo barem 7-8 grobnica uz i okolo gomila. A izgleda da ne samo da su se dograđivale grobnice, nego kao neki mali aneksi, mali prostori opet uz gomile, znači mlađe su od gomila, ali na otprilike isto ili slično vrijeme, gdje očigledno su se obavljali neki obredi, gdje su se prilagali možda i neki žrtveni rituali, gdje su se ostavljali votivni darovi, znači u smislu za onaj zagrobni život pokojnika koji su u gomili ili uz gomile. Upravo u takvom jednom prostoru smo lani pronašli onu brončanu iljersku kacigu, koja je bila, znači, ne u grobu, nego uz grob u takvom jednom malom prostoru. Europska komisija skoro je zabranila korištenje riječi Božić jer određuje vjersku pripadnost. Na tragu toga namjeravalo se ukloniti sve vjerske, spolne i bračne pojmove koji se deklariraju kao diskriminacija. Taj je dokument povučen zbog negodovanja građana. Mija Josipović pitala je relevantnu struku za mišljenje. Iz perspektive sociologa, Europska komisija dokumentom o poticanju jednakosti među građanima Europske unije uspjela je postići upravo suprotno. Naime, cilj dokumenta bio je isključiti svaki oblik diskriminacije i u religijskom i u spolnom smislu. Ovdje se radi o vrlo jednoj površnoj i potencijalno opasnoj inicijativi za koju je dobro da nije prošla, jer smatram da je osnovni preduvjet za inkluzivnost, za uvažavanje tuđih identiteta, njegovanje vlastitog identiteta. Znači, identitete kao što su religijski identiteti, slavljenja vjerskih blagdana i tako dalje, treba njegovati, a ne nivelirati u nekakvo nepostojanje kako se nikoga ne bi uvrijedilo. Najkraće rečeno, ako hoćete da vam neko čestita Božić, čestitajte mu Bajram. Dakle, manje više obrnuto od ovoga o čemu oni govore. Bi bilo moje mišljenje dosta poduprto osnovama struke društvenih znanosti. Riječ je bila, kako navodi teolog Šime Zupčić, o radnoj verziji dokumenta, za kojeg smatra kako nije napravljen iz zle namjere, nego nespretnog definiranja jednakosti. Moje osobno viđenje različitosti i zapravo nadvladavanje diskriminacije nije da ukoliko sam ja kršćanin, neko drugi hinduist, neko drugi budist, treći židov ili ne znam koja vjerska pripadnost, neki put prema dijalogu i put prema nediskriminaciji nije to da zato mimo tu našu pripadnost, nije to da ja skrivam da sam kršćanin, ne to da netko do mene skriva da je musliman, židov, budist ili hinduist, nego upravo da nas ta različitost obogaćuje.
teolog Zupčić dodaje kako u riječi Božić nema ničeg diskriminirajućeg, osim što uistinu pripada religijskom pojmu, no Božić je isto tako i dio globalne kulture. Poruka Božića, mislim da nadilazi samo tu jednu vjersku dimenziju, da kako da ima tu vjersku dimenziju, ali mislim da Europa koja ima te uistinu judeokršćanske korijene, u svojim temeljima ima tu poruku Božića i mislim da tom porukom nikog drugog ne diskriminira. Osim vjerskih konotacija koje sadrži pojam Božić, u dokumentu se našao cijeli niz pojmova koje za Europsku komisiju odražavaju nejednakost. Na koncu je dokument povučen zbog nezadovoljstva građana Europske unije. Večeras od 21 sat na rasporedu je četvrtfinale Hrvatskog odbojkaškog kupa Snježane Ušić. U Gospino polje dubrovačkim odbojkašicama stiže ekipa odbojkaškog kluba Kaštela koja je na papiru favorit u ovom susretu. Kaštelanke su nedavno u ligi svladale Dubrovnik rezultatom 3-0, iako su Dubrovkinje vrlo dobro parirale u tom susretu, pa se zanimljiv meč očekuje i večeras. A sada je vrijeme za servisne informacije, ostanite s nama. Zbog najavljenog lošeg vremena u subotu, 11. prosinca, otkazuje se predavanje i radionica za djecu Božić i stara godina kod Kneza, koja se trebala održati u atriju Kneževa dvora. Novi datum održavanja u organizaciji pedagoškog odjela Dubrovačkih muzeja je u subotu, 18. prosinca, u 10 sati. Zbog vrste radova koji se trenutačno izvode na Lapetskoj obali, povremeno će biti onemogućen promet ovom dionicom. U tijeku su radovi bušenja pilota pomoću čeličnog mosta koji je potrebno dizalicom premještati s pozicije jednog pilota na drugu. Zbog skučenog prostora na gradilištu tijekom izvođenja tih radova neće biti omogućen promet Lapetskom obalom za sva vozila i pješake na nekoliko sati dnevno. Vrijeme zaustavljanja prometa ovisit će o dinamici radova. Predviđa se trajanje te vrste radova narednih 20 dana. Dežurna je ljekarna Gruž. Europske dionice očekuje još jedna odlična burzovna godina. Više u poslovnim vijestima. Analitičari očekuju da će zarada kompanija biti ključni pokretač rasta vrijednosti dionica. Rezultati ankete među 23 analitičara pokazuju da bi europske dionice iduće godine mogle dosegnuti rekordne vrijednosti na krilima daljnjeg oporavka zarada kompanija. Anketa provedena od sredine do kraja studenog predviđa da će njemački burzovni indeks i francuski do sredine iduće godine dosegnuti rekordne vrijednosti s rastom od 8 odnosno 6% u odnosu na razine ostvarene početkom prošlog tjedna. Paneuropskom indeksu analitičari prognoziraju uspon od 7% te bi do srpnja mogao vrijediti 500 bodova, 10 bodova više od dosadašnjeg rekorda postignutog 17. studenog. Mogući rast kamatnih stopa potaknut će dionice europskih banaka koje su ove godine već porasle 28%. Pandemija je sa sobom donijela brojne promjene, a ovih dana na društvenim mrežama sve češće se govori o tome kako se jako mali broj ljudi želi vratiti u urede nakon rada od kuće. Samo 14% Europljana želi se nakon pandemije vratiti u ured s radnim vremenom od 9 do 17 sati, a više od polovice ispitanih kaže da su produktivniji dok rade od kuće. No i hibridni rad, mješavina rada od kuće i uredu, isto ima svoje mane, a više od četvrtine ispitanih smatra da neprestano radi ili da rade do kasnu noć, pokazala anketa koja obuhvatila 14.000 ljudi diljem Europe. Anketa je pokazala i da 83% zaposlenih traži veću podršku poslodavaca u uspostavi ravnoteže između posla i privatnog života. Prema podacima Eurostata u 2020. godini od kuće radilo oko 12% zaposlenih u Europskoj uniji, za razliku od 5% njih prije pandemije. 2/3 Europljana reklo je da su kući učinili ili planiraju učiniti prilagodbe kojima su olakšali hibridni život te su primjerice uredili kućne urede, dok ih se 41% odlučilo preseliti. Isto tako, 51% ispitanika reklo je da im tehnologija, odnosno alarmi i razne aplikacije, olakšavaju postavljanje granica između rada i privatnog života.
Olujno jugo ponovno je odsjeklo elafite, ali je činilo i nered po gradu. Ipak, kao i uvijek, stvorilo je prekrasne prizore podivljalog mora, čiji su valovi rasli i do 7 metara u visinu. Zrinka Majčica. Olujno jugo nosilo je tende i kontejnere, ali i pružilo prekrasne prizore podivljalog mora, kojim su se valovi dizali i do 7 metara u visinu. Iako su grad okupale obilne kiše, vatrogasci nisu zabilježili intervenciju. Za sada nije bilo nikakvih intervencija, međutim, ako dođe kiša u velika količina u maloj jedinici vremena, moglo bi doći do problema, ali za sad je sve pod kontrolom. Problemi koje južina gradu donese, građanima su dobro poznati. To su standardna mjesta koja bi poplavila, koja poplave u većini takvih situacija, tako da ništa neočekivano. To su te nekakve lokacije, neke lokacije koje stvaraju probleme i koje su na udaru vjetra, ali nadamo se da neće doći do toga. Zbog nevremena su otoci ponovo odsječeni od kopna. U prekidu su trajektna linija Prapratno-Sobra, katamaronska linija Dubrovnik, Šipanska luka, Sobra, Ubli, Korčula, Dubrovnik i brodska linija Dubrovnik, Koločep, Loput, Suđurač također su u prekidu plovidbe. Bilo bi možda bolje da se organizira jedan bolji trajekt dok ne napravimo ono što smo već rekli, a to je da se odvoji, da se ne opet ne ponavljam, putnički od teretnog, odnosno kad luka Kalamata bude puštena sa svojom uporabnom dozvolom u promet. Dok se to ne dogodi, da barem jedan trajekt može odraditi jednu liniju prema otocima. Dok Jadrolinija otočanima ne omogući brod koji će odoljevati jakom jugu, otočani, a i svi ostali, barem se mogu tješiti prekrasnim prizorima podivljalog mora. Sutra su i dalje mogući izraženi pljuskovi s grmljavinom. Vremenska prognoza. Umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom. U Dalmaciji će mjestimice biti i izraženijih pljuskova s grmljavinom. Na Jadranu umjereno i jako jugo i jugozapadnjak, u okretanju na sjeverozapadnjak, na večer na sjevernom dijelu buru. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 9 i 14 celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž 13, Mokošica 11, Gorica, Župa Dubrovačka 13, Gruda, Cavtat 12, Korčula, Trsteno 14, Mljet 12, Lastovo 13, Ploče 12, Ston 14, te Metković 12 celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno da pretežno oblačno i hladno. Povremene kiše bit će ponajprije na Jadranu, posebice u Dalmaciji. Na sjevernom i srednjem Jadranu slaba i umjerena bura, na južnom jugo, a navečer posvuda jugo u jačanju. Jutarnja temperatura zraka na Jadranu od 2 do 7, a najviša dnevna između 8 i 12 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne do nepovoljne u cijeloj zemlji, no ciklona će polako slabjeti, pa će nepovoljni uvjeti biti sve manje izraženi, a opće stanje i raspoloženje kod ljudi će se popravljati. Ipak na krajnjem jugu i istoku, te mjestimično na srednjem Jadranu je uz kišu moguć nepovoljan utjecaj na raspoloženje, te osjećaj pogoršanja općeg stanja, smanjenja koncentracije i nesanica. Poštovani gledatelji, toliko za ovaj put u vijestima Libertas televizije. Na Pelješcu opet izuzetno zanimljiva arheološka otkrića. O kakvim se nalazima radi, pogledajte za koji trenutak u emisiji Na dnevnoj bazi. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.